srcima, pa vas eto molim, kad sljedeći put sretnete negdje u gradu, on sigurno ne vozi na nekakve poslovne ručkove koji se plaćaju u korporacijskim karticama, on sigurno ne vozi ljubavnike na sastanak negdje u šumi, on vozi žene kojima itekako treba pomoć, žene zbog kojih je ova udruga i osnovana. S nama su večeras, dragi prijatelji, Božena Fatur, Katarina, Dada, Jagoda, Iva, Pamela, Ivana, Dijana i Jovanda. Dio večerašnjega koncerta, naravno, nosit će naši gosti iz Kaštel Kambelovca. Riječ je o višestruko nagrađivanoj klapi, klapi Kambi, a njima će se u međuvremenu pridružiti i klapa Teranke i Josu Butorac u spratnju maestra Žmaka. Nadam se da ćete u sljedećih sat i pol, sat i 45, a možda i dva koji budete dozivali na bis, uživati večeras ovdje. Hvala vam lijepa i neka priča glazba!
Srce za nju, pomozite njima da pomognete njima.